Dragi moji strelci, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Vreme je za vaš štaroskop za sljedeću nedelju, pa da zajedno pogledamo strelčevi koje to poruke i energije, nadamo se dobre i pozitivne, imamo za vas za sljedeću nedelju. I kao što znate već strelčevi, ovo su kolektivna, generalna čitanja. Nažalost, neće da bude ovo čitanje za svakoga strelca koji bude gledao ovaj video, ako ne bude ovo vaša priča ili barem neka poruka u ovom čitanju za vas. Onda molim vas, pogledajte video za vaš podznak i mjesec, ako znate u kom su znaku, možda tamo nešto bude za vas. I ako neko slučajno špijunira, kako ja uvek kažem za partnera strelca, da znate, mogu uloge biti zamenjene, ali ne mora da bude. Vi ćete već tačno da znate i prepoznate ko je ko i ko je šta uradio u vašem slučaju. Uvek mogu biti uloge zamenjene u ovim kolektivnim čitanjima, da mi to znate. A sada da se bacimo na posao i da vidimo šta to strelčevi mogu da očekuju ovih dana. Sljedeće nedelje da pogledamo zajedno. Jesmo spremni strelčevi za vaše čitanje danas? Spremni smo. Da vidimo koja je to uopštena energija za ovo čitanje. Ovo je odlično 8 štapa, ovo nam se sviđa jako, jako. Dobre vesti, neke dobre vesti, znači kraj neke stagnacije, puno nekih dešavanja, puno sastanaka, vrlo moguće je putovanje, da znate. Vi koji radite, sarađujete sa inostranstvom, uspeh. Vi koji radite možda preko društvenih mreža, imate posao preko interneta, uspeh, rast, boljitak, progres. Vi koji čekate neku vest, komunikaciju, znači evo stiže ta vest, stiže puno komunikacija, puno nekih sastanaka, pregovaranja, isto tako. Ovo je mnogo pozitivna energija. Isto tako, vi koji ste vrlo moguće strelčevi čekali, već jedno vrijeme čekate ili da se nešto pokrene, ili neku vest, ili osobu, i kao da ste možda, ili da malo nešto brže, nešto znači se pokrene, kao da ste možda isto tako, znači izgubili već ono strpljenje, pa se mislite pa dobro, možda sam ono, možda nema ništa iz toga. Evo, ovo je uvek neočekivano, u neočekivanom trenutku, da kažem, komunikacija, vest, znači osoba, ponuda. Ovo je mnogo pozitivno i dobro. I kao što sam rekla, možda i putovanje za neke od vas. Možda imate isto tako, znači posla sa nekim drugim vatrenim znakom, drugi strelac, ovan ili lav za neke od vas. Wow, pa ovo nam se mnogo sviđa, imamo ovdje ludu. Luda, znači nešto novo počinje, neko novo poglavlje, znači nešto novo, definitivno za vas. Nova faza je pred vama. Ništa više neće biti isto, da znate. I komunikacija, vesti, pregovaranja u vezi tog novog početka. Imamo ovdje velika arkana koja predstavlja, znači, ovna. Nešto bitno novo počinje u vašem životu. Tek početak, možda tek pregovaranje, prvi sastanak, znači možda je nova ljubav, vi koji ste sami, vrlo moguće da može da bude i nova ljubav, znači, ili neka prekretnica, velika prekretnica je pred vama. Da li je to možda početak zajedničkog života, da li je to bračne ponude, znači, da li je to preseljenje, može da bude isto tako, znači, nešto krupno i veliko. Da li je to, ako je poslovno čitanje, znači, neki novi projekat, nešto drugačije, nešto, znači, nešto smelo, ali nešto uzbudljivo, nešto, znači, za nekog od vas možda odluka, ajde da pokrenem sopstveni posao, ajde da svoj neki hobi, talent pretvorim u posao, znači u biznis, isto tako, znači, ovo je odlično, baš odlično, samo napred, evo, new journey ahead, on the horizon, evo, znači, novo poglavlje je pred vama, kao što sam rekla, ali za nekog od vas možda stvarno doslovno idete na neko putovanje, isto tako, kao što sam i to sam rekla. Aha, paže, mača imamo ovdje, komunikacija, 7 pehara imamo ovdje, aha, nešto će da se raščisti, razjasni, isto tako. Evo, imamo ovdje i ovu dugu posle kiše, isto tako, znači, aha, as pehara, wow, as pehara, znači, za neka od vas novi početak sa vašom osobom, da raščistite, vi koji ste imali možda nesporazum sa vašom osobom, ili baš nije sve bilo onako kako treba, prilika, znači, za pomirenje, povjerenje sa tom osobom. Za neke strelčeve vrlo moguće je i neka nova ljubav na pomolu, kao što sam rekla, ili neka osoba koja je stranac, ili neka osoba koja mnogo putuje. Isto tako, znači, možda ne živi u istom kraju, gradu, čak državi, za neke od vas, možda čak preko online upoznavanja, ako ste naravno za to otvoreni, ok? Evo, imamo ovdje kraljica štapa, to ste vi. Evo, vidite kako je ona ovdje nasmijena, srećna, ispunjena. Ovo je odlično. Jako, jako dobru energiju imate ovdje, strelčevi. I pobjeda, uspeh, trijumf. Vidite ovo. Idete mi kao veliki neki cilj da mi, znači, ispunite. Kao veliki pobjedi, trijumfu. Da li je to lična pobjeda? Da li je to neki važan cilj za vas da ispunite? Šta god, kao što sam rekla, može da bude naravno ljubavno čitanje, ali može da bude vezano čak za zdravlje, može da bude vezano za, znači, neku promjenu, da se oslobodite neke toksične navike, osobe, situacije. Da li je to vezano za karijeru, posao, znači, ali nešto bitno vama, definitivno. Evo, znači, vidite, ovdje i piše victory, znači, pobjeda, uspeh, trijumf, opet ta vatrena energija. I kako ovaj, znači, ponosno diže ovaj pehar, pošto za ovo ste se bome borili ili se možda još uvijek borite, znači mnogo se trudite u vezi ovoga. Ovo je odlično. Što imamo još ovdje? Ha, ljubavnici imamo ovdje. Vrlo moguće neki ugovor da mi potpisujete o saradnji, udruženju, partnerstvo, isto tako, znači za neke od vas. Vrlo, vrlo moguće. Evo sad može, pošto je kraj retrogradnog Merkura, ok. Velika arkana koja predstavlja horoskopski znak za blizance, možda imate posla sa blizancem, ili imate vi negdje u natalu podznak mjesec ili Veneru u blizancima, isto tako za neke od vas. Isto strelčevi, vrlo moguće neka odluka važna vas čeka. Isto tako, znači, sa ovom kartom. Ako je ovo ljubavno čitanje, ko što sam rekla, definitivno, znači, definitivno jako snažna konekcija je ovdje u pitanju. Ili, ko što sam rekla, pomirenje. Čak vi koji ste u braku, nije ovdje baš sve bilo kako treba, jel da? U zadnje vreme, znači, ili da se ponovo zbližite sa vašom osobom, znači, ili vi koji ste sami strelčevi, neka nova osoba koja će baš da vam promeni život, da znate, totalno, znači, takva osoba je u pitanju, nije neka avantura, nego, i isto tako, vrlo moguće, znači, mnogo uspešna osoba da je u pitanju, ili ste već upoznali, znači, skoro takvu osobu. Ha, imamo ovdje i đavola jarca, isto tako, znači, čujte mene, đavola jarca, đavola ili vraga sam htjela da kažem, izvinjavam se, znači, velika arkana koja predstavlja horoskopski znak za jarčeve, možda imate posla sa jarcem, ili imate vi negdje u natalu podznak mjesec ili Veneru u jarcu, isto tako, znači, za neke od vas. Dobre, ipak neće da bude onako glatko, pa bilo bi onda malo i dosadno, ali tako, strelčevi, znači, nikad ne može da bude sve, ništa nije samo crno ili belo, jel tako? Evo, bit će ovdje malo i sivila, ok, ali sredit ćete vi i to. Ukoliko nemate posla sa jarcem, onda će da bude malo ovdje, znači, nešto što će treba da još da se ovdje, znači, nešto sredi, ok? Da vidimo, ali doći ćemo do toga, znači, da vidimo 6 štapa. Da pokrijemo za vas, strelčevi. Odlično imate čitanje. Aha, kraljica novčića imamo ovdje, bome poslovno. Znači, kada je posao, karijera u pitanju, vi znate sada ako je ovo za vas poruka, strelčevi. Vi koji ste fokusirani, vi koji imate na posao, karijeru, vi koji imate mnogo velike, važne ciljeve poslovne, za novac, za karijeru, znači, mnogo se trudite i radite, bome, radujte se. Bome, znači, uspeh je pred vas. I da znate, potrudite se maksimalno, znači, do maja, od sada pa do maja sljedeće godine, znači, za posao, karijeru, novac, odlična godina je pred vama, strelčevi, da znate, ok? Ali dajte maksimum od sebe, mudro, pametno, znači, i veliki uspeh, da znate, ok? Što imamo ovdje? 8 pehara ili ti čauka kao karta. I što je ovo? 7 pehara, da, da. Kao što sam rekla, znači, bilo je ovdje, ili je još uvijek, drugi put imate ovo ovu kartu, znači ovdje, sve ono što je nejasno, sve ono što je neizvjesno, sve ono što nije dovoljno kvalitetno za vas, streličevi, da li su to ljubavni odnosi, da li je to znači prijateljstvo, da li je to na poslu, možda ste čak i dali otkaz pa rešili, vreme je za novu, ili promenili karijeru, znači vreme je za novi posao, za novu karijeru ili za novu ljubav za neke od vas, i to je moguće, znači vrlo moguće da ste napustili neku situaciju gdje ste se na neki način osjećali sigurno. Znate ono, da ste promijenili posao, da li možda preseljenje uskoro za neka od vas, isto tako, šta god da je, znači, ali nešto je bilo tu maglovito, nešto nije bilo kako treba. Neka ste otišli, znači, neka ste napustili, nemojte da se plašite te promjene, pošto tek vas nešto fenomenalno ovdje čeka. Da znate, strelčevi, aha, paže, mače imamo ovdje. Vi koji ste, znači, prekinuli s nekom osobom, ko što sam rekla, ovdje imamo i špijuna na delu, neko vas špijunira, posmatra, da znate, strelčevi, ok? Da vidimo ljubavnici. Evo, 8 novčića imamo ovdje, puno posla, puno obaveza, ali i uspeh. Da znate, i kao što sam rekla, vrlo moguće neki ugovor mi potpisujete na poslu ili neki drugi ugovor, vi već znate, ok? Šta imamo još ovdje? Aha, 2 novčića, odluka. Šta je ovo, strelčevi? Ha, i kula, škorpionska energija, možda imate posla sa škorpionom. Za neka od vas, neka vas definitivno, znači, doći će ovdje neka ponuda. Ili ponuda, ili poziv, ili znači šta god da je. I kao da ćete, znači, morati ono brzinski, bit ćete ono šokirani, bože šta je ovo, kakva je ovo ponuda, odakle sad ovo meni, ali nešto dobro. I vrlo moguće da je vezano za posao, ok? Bit ćete pozitivno, znači, šokirani i treba ćete ovdje da odlučite da li da prihvatim ovo, da li da idem u to ili ne. Ali ne mora da bude samo za posao, znači može da bude ovdje i bračna ponuda, može da bude neka ponuda definitivno, ili nova osoba, znači definitivno. Vi ćete ovdje malo zatečeni, pa da li ja to mogu, da li je ovo previše za mene, značite vi, ok, definitivno, znači da li je to za vas, samo polako, samo bez naglih odluka, značite definitivno, ok, prepoznat ćete vi pravu šansu za vas, ok. Šta je ovo, evo, da, 4 štapa imamo ovdje, nešto što može da vam promeni kvalitet života, kao da će vas biti malo strah, da li ću ja to moći, da li ću ja ovo, da li ću ja ono, znam da će život posao da mi se promeni. Za neke od vas možda napredovanje na poslu, pa možda morate da se onda selite zbog toga, znate, nešto krupno je ovdje u pitanju, definitivno, ili vas, ko što sam rekla, neko zaprosi, da ću ja, da li uopšte želim brak ili nešto, znači slično tome, definitivno, da sada ovdje ja ne nabrajam, prepoznat ćete ako je ovo za vas ovdje, ok, ili preseljenje, ko što sam rekla, ali ako se vi koji se selite, naći ćete definitivno bolje mjesto, da znate, ok. A isto tako, vi koji ste, kao što sam rekla, prekinuli s nekom osobom ili ste se posvađali, čak vi koji živite s tom osobom, znači, pa ste se vrlo moguće posvađali s tom osobom, ovdje neko, znači, ili je mešanje sa strane, ili ta osoba, znači, svađa zbog posla, nešto, znači, definitivno neslaganje je u pitanju sa vašim partnerom. Neko će, znači, definitivno ovdje pokušavati da izgledi situaciju sa vama. Na vama je šta ćete vi, ok? Daj da vidimo još ovoga đavola. Aha, pravda. Neko će htjeti da, što sam upravo rekla, neko će htjeti da ispravi situaciju. Definitivno. Neko ko vam je okrenuo leđa. Neko ko nije bio otvoren za kompromis. Definitivno. Neko ko nije bio isto tako, znači, u stanju da preuzme odgovornost za svoja dela, reči, nekorektnost. To ovdje, znači, osjećam. Bome, neko će definitivno htjeti da ovdje ispravi situaciju, da znate, imamo ovdje i vagu. Šta je ovo? A evo, as pehara. Aha. Neko je ovdje opsednut sa vama, da znate, imamo ovdje i bika. Isto tako. Za neka od vas, kao da ste na klackalici, da li da, ovo je sad specifično što ću da kažem, ok? Da li je ovdje neka tajna veza u pitanju? Pa neko ovdje razmišlja da li da se razvede. Možda ste vi u braku, strelčevi, ili ta vaša druga osoba. Znači, ili, ne mora da bude tajna veza, možda neki strelčevi kao da su na klackalici, da li ja želim da okončam ovaj brak? znači ili prijateljstvo, ili vezu, ili radno mjesto, nešto što je toksično, definitivno. I neka nepravda vam se tu definitivno znači dogodila u tom odnosu, u toj situaciji. Kao da ste ono značete vi, samo polako. Značite vi šta je najbolje za vas, ok? Bez ono impulsivnih odluka, odluka ono iz besa, iz ono, samo možda čak da se nekome ono zainat da napravite neku odluku, donesete neku odluku, nemojte to da radite. Biće vam žao posle srećevi, polako, prespavajte, polako. Okay. Za koga god da je ovo sada bilo ovdje. Evo, upravo ovo što ja pričam, polako, odluka neka vas čeka ovdje, definitivno. Ajmo da vidimo ove. Odlično imate čitanje. It's on its way. Aha, stabilnost. Što sam rekla, prosjetila sam neka od vas. Ili znači neko želi da, nije sad za vas, molim vas, prstenčić i prosjetba, ok? Pogotovo vi koji to ne želite. Možda znači neko želi da ovo pređe na sljedeći nivo, neko ne želi da se svađa više, neko želi da izgradi situaciju, definitivno znači. Isto tako, ili ako je ovo nova osoba, bome ovo je materijal za ozbiljnu vezu, definitivno, i to sam vam rekla ovdje. Bome ovdje i ovo može da bude i neko poslovno partnerstvo, ponuda, i to sam vam rekla, udruživanje, znači neko isto tako, ponuda za neku saradnju, isto tako znači, ili neki ugovor važan da mi potpišete, i to sam vam rekla. Evo, nešto ovdje jako važno dolazi, znači definitivno u vaš život, nešto što će da vam promeni život, na bolje, da znate. Wow, strelčevi. The world needs you just the way you are. Fairy dust. Znači, svetu ste potrebni onakvi kakvi jeste. Budite onakvi kakvi jeste. Budite vi. Ok? Znači, bravo, strelčevi. Šta je ovo? Clear out the clutter and make a way for a new beginning. Znači, sve što nije dobro očistite u svom životu, što gotovo za vas značilo, i napravite mjesta za novi početak, nešto fenomenalno, i što god to za vas značilo, pošto ovo su, duše moje, kolektivna čitanja, okay? Ovo može da znači ide na milion strana, i već prepoznate šta ovdje rezonuje za vas i kako rezonuje za vas. Posao, novac, karijera, dve. Banka, možda znači zajam, ili vi koji radite u bankama ovdje, uspeh za vas, ali isto tako ugovor, neki ugovor opet, ovo je kao onaj svešteni, znate, mene sada ovdje, vrlo moguće neki ugovor poslovni potpisujete, znači isto tako, a vi koji planirate neki kredit, eto, znači imamo i tu. Vi koji, znači, vas čeka neka poslovna odluka, kao što sam rekla, izvinite, znači polako, tražite i neki savjet od neke osobe, ako je to stručne osobe, ako je to ono što vam je potrebno, ok, polako sa odlukama. I što imamo ovdje? Za nekad vas možda uskoro, da kažem, ove godine planirate da ili kupite neku nekretninu, ili preseljenje, znači ili da prodate, evo, odlično. Da vidimo, ajde još ove šaljive, ja volim ove šaljive, znači, dve, tri. Divine help, crush, in my head again. Evo, imate pomoć od svojih anđela, da znate, od univerzuma, kako god to želite da zovete, znači imate i zaštitu i pomoć. Sve će da bude dobro, strelčevi, ok? Ovo je iskočilo van. I bome, evo, neko se ponovo, ili ponovo zaljubljuje, ili znači nova osoba u pitanju, nova ljubav, kako sam i rekla pre. Neko će ovdje da zaglavi, znači da se zaljubi i tekako, ili je već se zaljubio. That toxic lover is missing your blood pressure. Ovo je Škorpija imala, znači neka toksična osoba ili toksični bivši. Kao da, znači, ovo znate ako je sad za vas, kao da im nedostaje da vas isprovocira, da vam digne pritisak malo ovdje, vodite računa. To može da bude bilo ko, ne samo ljubavni partner, ok? I ajde, ovo. sexual addicted, opa, neko je, što sam rekla, to sam je rekla, znači neko je zavisan od vas seksualno, ili ste vi strelčevi, šta se ovdje dešava, aha, ali nekome ste mnogo privlačni, znači imate tu strašnu hemiju sa nekom osobom, znači neko će pokušavati da vas zavede, ako je ovo nova osoba, znači bit će snažna ta hemija između vas, baš, da znate, eto, kog ste to općinili, strelčevi. Manifesting, neko manifestira nešto sa vama, znači neko ima planove sa vama ili manifestira neko vas, strelčevi, ili novi početak, isto tako. To je to što ja imam za vas i ja se nadam da će ovo nekome da pomogne. Uživajte, strelčevi, i naravno nemojte da mi zaboravite, Good Vibes only, ljubim vas.